Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Na kraju još jednog tjedna ove nedjelje izdvajamo sljedeće događaje. Uoči Berlinala ekskluzivno za vijesti iz kulture program kratkih filmova u kojem sudjeluje i Hrvatska otkriva njegova direktorica. Berlinale, međunarodni filmski festival u Berlinu, održava se od 16. do 26. veljače, a u ponedjeljak ćemo doznati koji su dugometražni filmovi ušli u glavnu konkurenciju za zlatnog i srebrnog medvjeda. Za sada znamo koji su filmovi u konkurenciji programa kratkog metra. Prvi put od hrvatske samostalnosti natječe se jedan hrvatski animirani film Eva. Što nas sve čeka u programu kratkog metra, ekskluzivno za vijesti iz kulture otkrila nam je direktorica i selektorica programa. 20 naslova kratkog metra zasjeća na velikom platnu 73. Berlinalea. Raznovrsnost formata ostala je ista, no direktorica programa Berlinale Shorts uočila je promjene. Broj prijavljenih filmova u odnosu na posljednje 2 godine i predpandemijsku 2020. povećao se za otprilike 400. No, odabrali smo malo manje filmova u konkurenciji, te smo primijetili da filmovi u prosjeku traju kraće. Ova iskusna filmska programatorica i moderatorica filmskih panela ističe da pri autorskom odabiru tema ove godine prevladava fikcija u stvarnom kontekstu. Radnja se primjerice događa u nekom stvarnom političkom ili ekonomskom trenutku. No uz odabir glumaca amatera, priča je fikcijska. Stvarnost je samo pozadina za priču poput olimpijskih igara u Kini ili francuskih izbora. Prošle godine osjetio se veći utjecaj pandemije na izbor tema. Ovoga puta autori se više bave problemom zaštite okoliša, planeta, a nekoliko ih se bavi poviješću filma, uz brojne referencije na kinematografiju. Također, mnogo je snažnih ženskih priča. Prvi put od samostalnosti Hrvatska se natječe za prestižne medvjede animiranim kratkim filmom. Eva je priča o najtužnijem danu u Evinom životu koja iznenada postaje udovicom. Velika nam je to nagrada za sav uložen trud. Produkcija filma je trajala 3 godine. Umiješala nam se naravno i pandemija koja nam je dosta otežala taj put, jer smo komunicirali između 2 studija, Adriatic Animation u Hrvatskoj i Estionis film u Estoniji. Izrazito nam je drago što Hrvatska možda otvara neko novo poglavlje u toj formi, jer svi znamo za poznatu školu zagrebačke animacije. Jedno je sigurno, osim organizatora povratku u kina na staro normalni Berlinale, najviše se veseli publika. I na početku novog tjedna pozivamo vas, poštovani gledatelji, da svaku večer budete uz vijesti iz kulture. Laka vam noć.